Zagađenje zraka u današnjem svijetu predstavlja jedan od većih problema, pogotovo u našoj državi Bosni i Hercegovini. Prvi korak ka poboljšanju kvaliteta zraka jeste na određen način meriti njegovo zagađenje. Svi znamo da je zrak heterogena tvorevna različitih čestica i gasova čija se struktura mijenja od mjesta do mjesta, pa je zbog toga tačnu informaciju o kvaliteti zraka moguće dobiti samo njegovim distribuiranim mjerenjem, to jest mjerenjem na više različitih lokacija. Tradicionalno se u svrhu mjerenja kvaliteta zraka koriste fiksne mjerne stanice koje daju vama tačne i precizne informacije o kvaliteti zraka. Međutim, takve stanice imaju ogromne dimenzije i osnovu su vama skupe, pa raspoređivanje većeg broja takvih stanica u svrhu nekog distribuiranog mjerenja često fizički i ekonomski neizvodivo. Upravo zbog toga sve se češće koriste mobilne mjerne stanice koje imaju male dimenzije i težinu, pa ih je moguće postaviti na bilo koju lokaciju od interesa, na primjer na banderu, na drvo, na kuću itd. U takvim mjernim stanicama se koriste senzore kvaliteta zraka, poput jednog ovakvog senzora. Međutim, problem ovakvih senzora jeste što oni mijenjaju svoju mjernu karakteristiku pod utjecajem ambientalnih uslova. To jest, oni se kalibrišu od strane proizvođača pod kontrolisanim uvjetima pri nekim referentnim vrijednostima ambientalnih uslova. Problem nastaje ako se ovakvi senzori koriste u otvorenom, to jest pri nekim drugim vrijednostima ambientalnih uslova, i tada nastaje ogromna greška pri mjerenju. Upravo je to bio cilj ovog mojeg istraživanja, to jest pokušati kompenzirati utjecaj ambientalnih uslova na mjerni rezultat jednog ovakvog senzora u svrhu poboljšanja njegovih mjernih performansi. Prvo sam izvršio prikupljanje podataka u određenom periodu, te nakon toga pristupio formiranju korekcionih modela koje sam kasnije iskoristio nad ovim senzorom, te takve rezultate međusobno usporedio i validirao. Modele sam formirao na bazi metodama mašinskog učenja neuronskih mreža. Najbolje rezultate sam postigao sa modelom na bazi neuronske mreže i tačnost je iznosila od oko 80%. To na prvi pogled nije neka velika tačnost, ali je najveća moguća tačnost koju sam postigao sa jednim ovakvim senzorom. Jer ovakav senzor je jedan od najjeftinijih na tržištu i posjeduje 3 mjerne elektrode. Dok senzori kvaliteta zraka koji posjeduju 4 mjerne elektrode u osnovi imaju bolje mjerne performanse, ali su i skuplji od ovakvih senzora. Neki generalan zaključak nakon ovog mog istraživanja jeste da je moguće senzore kvaliteta zraka uz adekvatan izbor korekcionog modela moguće koristiti unutar mobilne mjerne stanice, te takve stanice iskoristiti u aplikacijama za mjerenje kvaliteta zraka. Nakon toga je potrebno poduzeti neke mjere i akcije u svrhu poboljšanja kvaliteta zraka u našoj sredini.